kršni ponosite Like, štovatelji kulturnog nasljeđa Like i Hrvatske, poklonici dobre glazbe, dobro vam večer i dobrodošli na koncert potpore u povodu podizanja spomen obilježja u Gospiću hrvatskim jezikoslovcima Šimi Starčeviću, Anti Starčeviću i Franu Kurelicu. Koncert se održava u organizaciji Udruge Ličana, Milana Levita iz Zagreba i Hrvatskog glazbenog zavoda. Stoga prepustimo riječ na početku našem domaćinu, dame i gospodo, predsjednik Udruge Ličana, Milana Levita iz Zagreba, gospodin Nikola Kostelac. Dame i gospodo, dragi Ličani i Ličanke i prijatelji Like, veliko mi je zadovoljstvo da vas mogu večeras pozdraviti ovdje u ime Udruge Ličana Milana Levita iz Zagreba na ovom koncertu potpore za izgradnju spomenika trolista ličke i hrvatske kulture Šimi i Anti Starčeviću, Franu Kurelicu. Prema ideji zamisli gospodina Ante Pađena, arhitekta i graditelja iz Zagreba. Izgradnja ovog spomen obilježja nema samo karakter spomen na ovu trojicu jezikoslovaca zaslužnih za razvoj i očuvanje hrvatskog jezika, već da to bude izvor i nadahnuće mladim generacijama u borbi za očuvanje hrvatske kulture i hrvatskog jezika. Jer kako reče doktor Ante Starčević, ko nije svoj, taj svača. Ili Fran Kurelac, po jeziku narodi gospoduju, ako mu ga uzmete, oni sluguju. Za realizaciju ovog koncerta posebno bi se zahvalio Hrvatskom glazbenom zavodu koji nam je ustupio ovaj prostor bez naknade i našim velikanima glazbene umjetnosti ličkoga porijekla, koji su našli vremena između svojih obaveza da večeras bez naknade dočaraju svu ljepotu glazbenog izričaja. I na kraju zahvalio bi se svim donatorima, kojih je mnogo, a posebno bi istakao grad Gospić, Ličko-senjsku županiju, grad Zagreb i Privrednu banku Zagreb. Još jedan puta svima vama hvala i uživajte u glazbi. Šime Starčević, rođen u Klancu, bio je hrvatski svećenik, bogoslov, gramatičar, slovničar, pravopisac i borac za hrvatski jezik, prethodnih hrvatskih preporoditelja. Bio je veliki znalcem stranih jezika, razumije se slavenske jezike, a od neslavenskih jezika znao je latinski, francuski, italijanski i njemački. Rič o Slovika, Šime Starčevića, je prva gramatika hrvatskog jezika pisana hrvatskim jezikom. Ante Starčević, rođen u Žitniku, književnik, pjesnik i političar. Pored političkih aktivnosti bavio se poviješću, filologijom, književnim kritikama, filozofijom, pisanjem pjesama, drama i političkom satirom. Fran Kurelac, rođen u Brunu, proučavao je hrvatski jezik i književnost, izdavao stare tekstove i bavio se etimologijom, a osnivač je Riječke filološke škole. Bio član JAZU-a od 1867. Veliki poznavatelj slavenskih, ali i drugih jezika. Za realizaciju ovog vrijednog projekta večerašnjeg koncerta pridonijet će naši glazbenici, mladi i talentirani u usponu i već afirmirani svjetskoga glasa. Svi oni lički su korijena s manje ili više gena, pa neka neko kaže da ličani nemaju sluha. U prvom dijelu programa mladi su talentirani glazbenici, čije vrijeme tek dolazi. Dame i gospodo, naš večerašnji program je sadržajno bogat i raznolik, pa krenimo s glazbom.